Poduzetnički put Marije Antunović i Ivana Borca bio je nevjerojatan. Sve je krenuo od ideje o slastičarnici na poluotoku Pelješcu i posjeta Italiji gdje ih je oduševio pravi talijanski gelato. Tražili su idealnu recepturu ručno rađenog sladoleda Crocantino koji je Marija vrijedno izrađivala. S njim su se prijavili u projekt Startaj Hrvatska te na posljedku odnijeli titulu Hit proizvoda 2022. Crocantino! Evo, osjećaj je nevjerojatan, zaista. Evo, ne znam, još smo pod takvim dojmom, ne možemo ni vjerovati da je ovo ovdje zapravo stvarnost sada. Mnogi su mi se odsjekli kad su proglašavali hit proizvod. Stalo nam je do samog proizvoda, stalo nam je do uspjeha i do projekta, naravno. Drago nam je i zbog drugih kandidata da su svi finalisti dobili ugovore, ali nekak taj hit proizvod na kraju ima svoju težinu. Crocantino koji dolazi u 7 okusa kao hit proizvod dobit će posebnu promociju, biti uvršten u sve Spar i Interspar poslovnice diljem Hrvatske te dobiti dodatnih godinu dana ugovora. I s pravom je to Crocantino sjajan sladoled, ali sjajni poduzetnici sa velikim napretkom, sa velikom jednom dinamikom, sposobnošću rješavanja problema. Evo, mnogi bi se mogli u njih ugledati. Proglašenje je za Mariju bilo i tekako emotivno. Zapravo meni su prolazili kroz glavu svi ti trenuci, baš od samog početka ovog projekta, od prvog poziva, od prve audicije do odustajanja, sve kao da smo 2 života proživjeli i onda je došlo to kao kruna svega. Ovi mjeseci promijenili su živote svim poduzetnicima koje smo upoznali tijekom 3. sezone projekta Nove TV i Spara Hrvatska. Do sada ste pokazali hrabrost, odlučnost i entuzijazam koji nam je omogućio da sa zadovoljstvom pratimo ovih proteklih 10 mjeseci kako učite, rastete i razvijate se u moderne poduzetnike. Sretna sam što ste svi uspjeli. Svi poduzetnici iz projekta su izašli s potpisanim ugovorom sa Sparom koji će im u idućem razdoblju dati ekonomsku sigurnost. Ugovor sa Sparom mi naravno jako puno znači i on je došao kao neki rezultat cijelog tog našeg rada u zadnjih mjeseci. Mislim da svako od nas ko je bio u ovom projektu treba biti ponosan na činjenicu da smo potpisali ugovor s tako velikim lancem. A svima će im to biti poticaj da idemo u još veću i još kvalitetniju proizvodnju. Tijekom 3. sezone poduzetnike je pratila voditeljica Mija Kovačić, koja za sebe kaže da je najveći obožavatelj ovih proizvoda. Sve ih konzumiram i sve ih preporučujem i stalno sam oko njih s njima, da sam ja danas imala osjećaj kao da sam ja potpisala ugovor sa Sparom i kao evo mene, sad sam ja jedan od poduzetnika. Zato ako i vi imate jedinstven proizvod u koji vjerujete, prijavite se u novu sezonu projekta Startaj Hrvatska jer prijave su već sada otvorene.